Zbog povećanih gužvi koje se očekuju uoči početka božićnih i novogodišnjih blagdana na graničnim prijelazima, iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske obavještavaju građane da se najveće gužve očekuju od poslijepodnevnih sati u petak 21. prosinca do popodnevnih sati u nedjelju 23. prosinca. Obzirom kako se tijekom granične kontrole policijski službenici moraju pridržavati direktive Europske unije o takozvanoj sustavnoj graničnoj kontroli koja podrazumijeva kontrolu svakog putnika i vozila, mole se građani za strpljenje i razumijevanje uz preporuku da svoja putovanja planiraju na vrijeme kako bi u planiranom vremenu stigli na odredište. Policija i ove godine u doba božićnih i novogodišnjih blagdana provodi operativnu akciju Miri dobro, čiji je cilj sprječavanje nedozvoljene prodaje i uporabe pirotehničkih sredstava, a osobito time i stradavanja osoba, naročito djece. Akcija će trajati do 8. siječnja 2019. Gradonačelnik Mato Franković poziva sve gradske udruge, ustanovi i organizacije koje rade u djelokrugu kulture, športa i drugih društvenih djelatnosti da dostave gradu svoje prijedloge za obilježavanje feste Svetog Vlaha i Dana grada Dubrovnika. Predloženi programi trebaju se odnositi na razdoblje od 28. siječnja do 10. siječnja 2019. godine. Sutra na programu Dubrovačke televizije u 16:35 ne propustite pogledati emisiju Ravnopravnosti barijere, te u 18:45 DuTV reportažu Introspektiva Embassy 516. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri.